帽子と合わない。Poštovane i draga dekanice, još jednom vam želim reći hvala. Hvala vam što ste ujedinili više od 350 studenata vaše i naše Akademije za umjetnost u kulturu u tako kratkom roku. Ujedinili smo se svi mi, studenti svih odsjeka sa Akademije za umjetnost i kulturu, odsjeka za glazbenu umjetnost, studenti odsjeka za kazališnu umjetnost, studenti odsjeka za kulturu, medij, menadžment, studenti odsjeka za vizualnu i medijsku umjetnost. Ujedinili smo se onog trenutka kada naša akademija prestaje biti poticajno, provokativno i kreativno mjesto studiranja, a postaje mjesto diskriminacije i nezadovoljstva. Mi ovdje želimo skidanje odluke obaveznim COVID potvrdama na Akademiji za umjetnost i kulturu. Stožar civilne zaštite dao vam je izbor, a vi ste odabrali diskriminaciju. Ogorčeni smo, jer ste vi ti koji ste jedni od prvih donijeli ovakvu poražavajuću odluku koja ruši naša prava, mogućnost studiranja i radi na štetu vaših studenata. Odluka Akademije, ugovor o studiranju, članak 7. Nalaže da se Akademija obvezuje studentu osigurati završetak studijskog programa. Jeste li prekršili tu odluku? Prekršili naše pravo na obrazovanje. Zašto nam i dalje na naše mail adrese šaljete upite jesmo li cijepljeni ili nismo? Jesmo li preboljeli COVID ili ne? Znate li da po zakonu samo doktori imaju pravo na uvid u naše zdravstveno stanje? To pravo nemate ni vi dekanice, ni profesori, ni referada, a ni bilo koji djelatnik Akademije! Kažete, osigurat ćete nam besplatno testiranje do kraja semestra. Ne želimo testiranje! Postavljamo pitanje zašto Akademija želi platiti nekoliko stotina tisuća kuna za testiranja, a za neke od osnovnih stvari na predavanjima se nema sredstva. Odsjek za glazbenu umjetnost nema dovoljno klavira i soba za vježbanje. Odsjek za kazališnu umjetnost nema scenu. Odsjek za likovnu umjetnost ima samo akademski fotoaparat i stativ koji studente dijele međusobno. Samo jedan! Zašto ne ulažemo u naše obrazovanje, nego sredstva Akademije trošimo na testiranja? Mi danas nismo ovdje samo zbog nas, studenata. Danas smo ovdje zbog naših profesora. Želimo dati podršku svim našim profesorima koji od današnjeg dana više ne mogu obavljati svoj posao. Poštovana dekanice, zašto ne želite izaći pred nas, vaše studente? Danas opet tražimo ukidanje COVID potvrda i tražit ćemo ih dok one ne budu ukinute! Dok ne ukinete podjele na cijepljene i necijepljene.
na cijepljene i necijepljenje, s potvrdama i bez njih, dok ne ukinete svaki oblik diskriminacije. Vratite nam naše pravo na obrazovanje i učinimo našu akademiju još boljim, kreativnim i provokantnim mjestom studiranja. Agrobiotehničkih znanosti gdje su se kod nas ukinule potvrde, baš zato zbog pritiska i dijeljenja studenata jednih od drugih, cijepljenih od necijepljenih. Kako je to pravo? Kako je to poziv na slobodu? Tako je! Kako je to ucjenjivanje? Ko je slobodan odlučit će za sebe šta će napraviti, a šta neće, bez obzira na tu potvrdu, jer je ucjebala potvrda, to bi trebali ukinuti svi fakulteti ovdje. Upravljanju, učili ste o kriznom upravljanju. Kako sada ne znate krizno upravljati? Kako?
međunarodne konvencije, među kojima je Pariška konvencija. Jednakost u obrazovanju, je li to poznato? Jednako imate prava svi prisustvovati na nastavi. Ko vas želi udaljiti sa nastave, bilo kakvom prisilom, jer ja vjerujem da ste svi ovdje zdravi ljudi, zdravog razuma. Ovi potvrde ništa vam ne znače. Ništa, nikome. Njima ne bi trebalo prvo značiti da ih je savjest ista, ali očito da nije. Očito da nije. Imate iduća prava. Pozvati se na ono što sam napisao o grupi. Imate studenti RH Osijek. Kod momka možete tu tražiti i među nekolicinom, dakle, još ljudi koji su u inicijativi studenata Republike Hrvatske sa podružnice iz Osijeka. To znači područje Osječko-baranjske županije. Mi na regionalnoj osnovi možemo ovo dobiti. Ako sve regije sudjeluju jednako, dobit ćemo ovo. Jer to smo ustavom dužni napraviti. Jer kada nešto ne valja u sustavu, građani treba upozoriti na to što oni ne rade. Savjesno. Više nas je. Javi se! Javi se! Javi se! Javi se! Javi se! Pozivam na članak zakona koji je o obrazovanju na sveučilištu, u rektoratu, ovako je iduća stvar stoji. Ako imamo svi jednako pravo na obrazovanje, imamo jednako pravo na prikupljanje svake moguće informacije, učenja i svega ostaloga. Mi studenti koji smo se izborili, bit ćemo vam podrška i ulazit ćemo s vama ako treba unutra. Izašli oni van. I ti pod kojom prisilom da nas tjeraju van bez covid potvrde nećemo posustati, jer je to naše ustavno pravo koje su nam zagarantirali ustavom, da ga nemaju pravo kršiti. Tako je. To je građanski neposluh. Tako je. Naše znanje koje smo pošteno stekli, sada nam uzuzima je to isto pravo da imamo. Jednako.